Pozdrav svima. Ovoga puta želim da kažem nekoliko riječi o velikom problemu u svijetu kinologije sa kojim se često susrećem. Radi se o psima koji su prerano uzeti iz svog legla. Nažalost, mogu da kažem i to da do sada nisam upoznao ni jednog takvog psa koji je prerano uzet iz svog legla, a koji je u budućnosti imao dobru psihičku stabilnost. Uglavnom se radi o psima koji su razvili velike strahove, a često iz tih strahova proizlazili su i veliki problemi po pitanju agresije i po pitanju agresije prema drugim ljudima, ali i po pitanju agresije prema drugim životinjama. Dakle, pravilo broj 1, nikad ne uzmajte psa, ne kupujte psa koji nije u svom leglu sa svojom majkom, sa svojom braćom i sestrama proveo bar 2 mjeseca i 10 dana. Razumijem one ljubitelje pasa koji često na ulici nađu napuštene pse koji su tek progledali, jer ih je neka budala tamo ostavila, pa ti ljudi pokušavaju da tim psima spase život i da ih udome. Međutim, svi ti udomitelji i oni koji o takvim psima u budućnosti brinu i koji sa njima razvijaju određen suživot, susreću se sa mnogim manjim i većim problemima u komunikaciji. Ja ovog puta želim da na jednom takvom primjeru sa belgijskom ovčarkom starom 6 mjeseci, koja je došla kod mene na trening, pokažem vam kako izgleda ponašanje jednog takvog psa. Moje riječi bi trebale da su upućene onim odgajivačima koji su nesavjesni i ne rade dobro svoj posao, da nikada ne izdvajaju pse prerano iz legla u želji da se što prije dočepaju novca. Ne znači im ništa 10-15 dana što će pas ostati duže kod njih, a sigurno će na takav način da stvore bolju sliku kod ljudi koji od njih kupuju pse, jer će ti psi imati mnogo bolju psihičku stabilnost. Nemam želju da ni na kakav način prozivam one ljude koji se odgovorno bave svojim poslom, jer među njima je mnogo mojih prijatelja i znam da su oni jako odgovorni ljudi i da odgovorno rade svoj posao, ali jednostavno skrećem pažnju onima koji su početnici, koji ne znaju o tome, ali i onima koji su neodgovorni i koji žele što brže da se riješe pasa, da dođu do neke financijske dobiti. Samim tim, kada se na neodgovoran način bave, onda ljudima kao što sam ja koji se bave treningom pasa, ali i svima onima koji uzmaju takve pse i koji treba da sa tim psom provedu 14-15 godina, prave velike probleme u budućnosti i sigurno to ne mogu da nazovem nikako ni na jedan način odgovornim ponašanjem. Znači, svi ljubitelji pasa koji žele da imaju svoga psa, koji žele da nabave novoga psa, neka dobro vode brigu da nikada, ali doslovno baš nikada, ne uzmaju psa koji nije u leglu proveo bar 2 mjeseca i nekoliko dana. Eto, to je moja poruka ovoga puta, a sad ću vam pokazati ponašanje jednog takvoga psa, pa sami zaključite da li je to dobro ili loše. Belgijska ovčarka Nata nalazi se u boksu iza mene, trenutno je u kućici i pokušat ću doslovno ovaj snimak da napravim iz jednog kadra, neću ništa da prekidam, da bi na najbolji način vidjeli kako se jedan takav pas ponaša. Nata se ovdje nalazi 3 dana i još uvijek nismo uspostavili dobru komunikaciju. Teši, Nata, teši. Teši, teši, teši. Teši, Nata, teši. Kada pas ovako ima uvučen rep, onda on pokušava da sakrije svoje mirise, doslovno da se napravi nevidljivim. To je način na koji on doživljava svijet oko sebe. Teši, mađa. Vlasnica od Nate je rekla da je imala s njom dosta problema tokom šetnje, da je napadala i ljude i druge životinje koji su im prilazili. Ona je nepredvidiva i svake sekunde njeno ponašanje može da bude apsolutno neodređeno. Eto. Ovo se dobije kada izvedite jednog psa iz legla prije vremena. Znači psa sa apsolutnom psihičkom nestabilnošću. Šta je lepota, šta je? Pogledajte kako je zgrčena i u suštini meni ovakvih pasa uvijek jako žao. Ajde lepota, ajde, šta je? Ćemo da izađemo. Ajmo da izađemo. Ajde lepota, bravo. Pa bravo, curice, ajde, dođi, bravo, lako. Ajde, dođi, ajde. Evo, pogledajte strah. Ajde, dođi. Bravo. Dođi, Nato, dođi, lepota, ajde, bravo, ajde samo, ajde, šta je bilo, ajde, masama, ajde, dobro, curica, dobro, šta je bilo, ne, dobro, curica, dobro, bravo, Nata, bravo, ajde, dođi, ajmo napolje, ajmo, dođi, ajde, bravo. Dođi kod mene, pa bravo, da budiš dobar pasić, da mi to sredimo, da budiš pravi pasić, a? Jeli, nisi. Eto, toliko za ovaj put. Budite mi pozdravljeni i do sljedeće emisije. Pozdrav.